Imat ćete najveći prinos paprika ako ovo uradite. Danas pravimo snažno prirodno gnojivo koje posebno dobro djeluje na paprike, ali i na rajčice i krastavce. Ono osigurava ključne hranjive tvari koje potiču brz rast, snažne biljke i visok urod, a ujedno pruža i zaštitu od najčešćih štetnika i bolesti. Paprike posebno dobro reagiraju na fosfor koji potiče cvjetanje i plodonošenje, te na kalij koji doprinosi zdravom razvoju plodova. Za početak, pomiješajte 300 ml tople vode sa 100 ml mlijeka. Mlijeko je bogato vrijednim hranjivima poput kalcija, fosfora, magnezije, proteina koji jačaju biljke i poboljšavaju upijanje hranjivih tvari iz tla. Drugi sastojak je jedna žlica drvenog pepela koji sadrži obilje kalija, kalcija i drugih minerala koji su važni za jačanje biljke, razvoj korijena i otpornost na bolesti. Osim toga, pomaže u održavanju neutralne pH vrijednosti tla. Dodajte i pola žlice kurkume. Kurkuma ima snažno prirodno antifugalno i antibakterijsko djelovanje koje štiti biljke od infekcija i jača njihov imunitet. Ostavite sve da odstoji u vodi nekoliko sati. Zatim procijedite i razrijedite s 2 litre vode. Svakoj biljci dajte oko 200 ml ove mješavine svakih 10 dana. Podijelite ovaj video sa prijateljima kako bi i oni imali rekordan prinos paprika. Hvala vam i pozdrav!